sa vrlo bitnom i interesantnom temom. Lijepo isto tako bilo čuti da govorimo o smanjenju emisija CO2 za povećanje energetske učinkovitosti. Naravno, ovdje razgovaramo o zgradama. Znači, povećanjem energetske učinkovitosti automatski pridonosimo smanjenju emisija CO2 i naše zgrade postaju održivima. Zato zgrade moraju biti energetski učinkovite. Jako je lijepo bilo čuti danas tijekom dana, dosta je toga već rečeno, tako da ću jedno zadovoljstvo naglasiti i ponoviti nas. Kao inicijativa dali smo si zadatak napraviti smjernice na koje ćemo staviti težište kako bi pomogli održati fokus i istaknuti najbitnije elemente u procesima dekarbonizacije, u procesima smanjenja emisija CO2. Znači, želimo imati učinkovite i održive zgrade, želimo smanjeni CO2. To znači da se moramo koristiti modernim tehnologijama i rješenjima koji smanjuju, znači, utrošak energije i kod novih zgrada, ali isto tako i kod postojećih zgrada. I obratiti pažnju, znači, na zamjenu fosilnih izvora energije obnovljivim izvorima. Želimo da se razmišlja, želimo da se razmišlja o dubinskoj obnovi zgrada, znači da iste postanu učinkovite, ali isto tako optimalne za život. Znači, tu razgovaramo o ovojnici koja većinom uključuje izolaciju prozore krov, dekarbonizaciju grijanja i u novije vrijeme i hlađenja, što je isključivo poanta korištenja obnovljivih i čistih izvora energije. I ne smijemo zaboraviti na rasvjetu koja je ključna za zdravlje i dobrobit ljudi u zatvorenim prostorima. Čuli smo isto tako jako puno danas o IPBD-u, odnosno o direktivi o energetskim svojstvima zgrada. Međutim, isto naglasak bismo stavili na kvalitetu unutarnjeg okoliša, koja većinom uključuje kvalitetu zraka i kvalitetu osvjetljenja. Tako da, generalno, što se tiče IPBD-a, zagovaramo da se koriste kvalitetni građevinski materijali i rješenja bez emisija i apsolutno da se pazi na pravilnu gradnju istu. Naravno, obnovljivi izvori energije već spomenuti, ali i ventilacija, danas je o tome bilo isto dosta riječi koliko je to bitno, razine CO2 koje su, znači, nekakve čestice koje su štetne u zraku, na redom u detalje. I treće, opet maksimalno korištenje prirodne svjetlosti, znači radimo na rasvjeti i osvjetljenju i ispravno postavljena rasvjeta. Kao primjer može se navesti, znači, modernizacija rasvjeta, odnosno korištenje modernih rješenja, na primjer kod zamjene fluorescentne rasvjete, jer to je u stvari bitno i jako bitno za zdravlje i rad ljudi u zatvorenom prostoru. Energetska učinkovitost je interesantna kao jedan poseban segment u zakonodavstvu. Budući da se rukovodi jednim od glavnih principa Europske unije, a to je energetska učinkovitost na prvom mjestu, i to smo danas isto čuli. I gospodin Šegan iz RGE je u stvari jako puno toga rekao što se tiče mjerenja parametara energetske učinkovitosti, mjerenja parametara naravne kvalitete zraka, održavanja zgrada nakon same obnove, što je izuzetno bitno, i uvođenje i definiranje putovnice za zgrade koja dolazi sa novom IPBD regulativom. Ono što je jako bitno, jako puno toga u ovoj regulativi je ostavljeno državama članicama da se sami pobrinu. Tako da imamo veliki zadatak i mi kao inicijativa smo jako zainteresirani za to. Zašto smo i kako smo i zainteresirani? Želili bismo se uključiti kao predstavnici industrije u procese izrade revizije nacionalnih planova. Jer takvi planovi nama kao industriji su vrlo bitni kao potvrda nekakve sigurnosti postojanja na
na hrvatskom tržištu i na drugim tržištima, ali ovdje u ovom slučaju na hrvatskom tržištu, i kao razmišljanje za nekakva povećana ulaganja u kapacitete, u tržište, u obrazovanje i naših ljudi, ali isto tako obrazovanje i tržišta i struke na tržištu. Nudimo naravno stručno partnerstvo gdje je to potrebno, u prvom redu vladi, ministarstvima, njenim stručnim službama, i lokalne samoupravi, ali i svim dionicima u procesu dekarbonizacije u zgradama, i odvojili smo stručne kapacitete i podršku kod provođenja, na primjer, EU zakona, ali i domaće legislative.